slijedom ovog nemilog događaja, odnosno razvoja događaja u Ukrajini, rata koji traje već više od 2 tjedna, svjedoci smo egzodusa ukrajinskih građana golemih razmjera. Više od 2,5 miliona ukrajinskih građana je u ovom trenutku prešlo granice Ukrajine i najveći dio njih nalazi se, je prešao u susjednu Poljsku. Slijedom toga, poljska prijestolnica, grad Varšava, obratio se gradu Zagrebu za pomoć u donaciji raznih potrepština kako bi olakšao, nadamo se, privremen boravak ukrajinskih građana u tom gradu. U koordiniranoj akciji grada i gradskog društva Crvenog križa danas šaljemo jedan šleper pomoći ukupne vrijednosti 250 tisuća kuna, samo što se tiče, dakle, robe koju šaljemo, plus sam prijevoz je grad isto tako sponzorirao sa 32 tisuće kuna. Mislim da ova akcija grad gradu pokazuje da se može i Zagreb jako puno u tom smislu već radi i na svom teritoriju. Kao što znate, 5000 građana Ukrajine u ovom času prešlo je, ušlo je u Hrvatsku i oni tada idu u distributivne centre u Osijeku, Varaždinu i Gospiću, potom se distribuiraju u hotele i hostele. Jedan dio njih je u Zagrebu, to su Motel Plitvice i Hotel Pleter u Rakitiju. Spreman je i grad mladih od Zagrebačkog holdinga, podružnice Nazor, a isto tako radimo i na pripremi 5. paviljona Zagrebačkog velesajma za eventualni masovni priliv raseljenih građana Ukrajine. Mi smo pripremili ovdje jedan simboličan pošiljku humanitarne pomoći za grad Varšavu koja radi sa raseljenim osobama iz Ukrajine. Dakle, od dugotrajnih prehrambenih proizvoda, deka, vreća za spavanje, kutija prve pomoći, zaštitne medicinske opreme koju još uvijek svi trebamo jer kriza i pandemija uzrokovana COVID virusom nije završena i vjerujem da će dobro doći i kolegama u Poljskoj. Također pitke vode koju nikad ne nedostaje šaljemo također u ovom kamionu i nadamo se kako ćemo na ovaj simboličan način pokazati kako stojimo uz naše prijatelje iz Poljske i sve one naše prijatelje iz Ukrajine koji su slijedom ovih nesretnih okolnosti raseljeni u susjedne zemlje, ponajviše u Poljsku, kao što je zamjenik načelnika rekao, gotovo 1.600.000 ljudi se trenutno